Na prvi pogled Fran je zaigrani osmogodišnjak, no za razliku od svojih vršnjaka, ovaj veseli dječak vodi jednu veliku bitku. Teške migrene spriječavaju ga u svakodnevnoj igri, pa umjesto u parku dane često provodi na riječkoj neurologiji. I u tome nije sam, takvih mališana je nažalost previše. Vratite osmijeh na lica naših najmlađih i osigurajte im neurofeedback, prijeko potreban uređaj za bezbolno i besplatno liječenje. Nazovite 060 9007. Jer niti jedna bolest nije rezervirana samo za velike.